Ja sam Dijana Jurišić, direktor poslovnice Frozenbed iz Ladnjače. Ladnjače koja je otvorena prošle godine 18.6. Kao veoma mlada firma smo zabilježili velike rezultate prošle godine. Ove godine bilježimo veliki rast što se tiče sami ugovora i kooperanata i što se tiče naših zasada. Današnja posjeta vaša i vezana je za posjetu studenata iz Sarajeva koji su na Poljoprivrednom fakultetu u Sarajevu i došli su u obilazak kroz Ladnjače da vide čisto jedan proces zamrzavanja proizvoda, što maline, što kukine, što šumskih proizvoda. Naša kapaciteta bilježi, naša hladnjača bilježi kapacitet 1.500 tona, što imamo se u planu širiti. Trenutno imamo dosta zaposlenih ljudi, gdje idemo ka cilju ka tome da naši mladi ljudi iz Bugojna ostaju ovdje, gdje im dajemo potpunu potporu što se tiče i repromaterijala, i gnjojiva, i novčanih sredstava, gdje pomažemo ljudima jednostavno da bi imali bolji život ovdje, da bi mogli zaraditi od onoga što imaju, znači od svoje zemlje. Ja se iskreno nadam da će današnja posjeta nadahnuti još mladi ljudi da idu ka tome smjeru, jer ovo je velik potencijal za našu zemlju, kao i grad Bugojno, da se ljudi zaposle i da rade na tome. Dobar dan, ja sam Valdir Islamović, po struci magistar tehnologije i poljoprivrede, a po funkciji obavljam ovdje funkciju šefa proizvodnje, odnosno rukovodioca proizvodnje Ladnjače i kompletnih naših zasada. Kao neko koji je već bio student poljoprivrednog prehrambenog fakulteta, čiju posjetu danas imamo, uvidjeli smo na značaj jednog praktičnog dijela gdje bi studenti se malo više upoznali sa sa dijelom koji se ne odnosi konkretno na nauku, odnosno na onaj dio koji se stiče iskustvom. Tako da dobili smo upit, odnosno jedan poziv od strane fakulteta da nas posjete studenti, gdje smo mi odgovorili pozitivno, najviše iz razloga zato što sam i ja bio dio tog fakulteta i uvidio sam da studenti, lično i ja dok sam bio student, nemaju dovoljno praktičnog iskustva, dovoljno znanja koji se stiče ovdje angažmanom i poslom i zbog toga smo im ustupili danas našu hladnjaču, naše zasade da se upoznaju gdje će konkretno proći samu tehnologiju zamrzavanja zajednički sa mnom, zajedno sa svim aktivnostima, ključnim aktivnostima koje su bitne i koje zahtijevaju da bi bio kvalitetan proizvod i kompletno ekonomična proizvodnja. Dakle, proći ćemo naše zasade da se upoznaju sa našom budućnosti, a to je proizvodnja biomaline, biokupine, gdje mi imamo posjedujemo vlastite zasade i to je za njih, ja mislim, u ovom momentu, kad imaju naučni temelj, ovaj iskustveni dio, odnosno praktični dio, će im se pokazati kao nešto što je jako bitno za nadogradnju njihove profesionalnosti. Danas ovdje u posjeti imamo 5 profesora zajedno sa asistentima, dakle imena njih su profesor dr. Pakeza Drkenda, ona je profesor na voćarstvu i vinogradarstvu, dakle imamo još što se tiče profesora, to su Mirha Jahić, ona je na organskoj proizvodnji, zatim profesor dr. Fikreta Behmen, ona je također na voćarstvu, profesor dr. Neđar Karić, on je na zaštitu bilja, gdje ćemo svakako mi danas proći jedan dio koji se odnosi na zaštitu i asistent na voćarstvu i vinogradarstvu, naš Bugojanac Osman Musić. Dakle, mi imamo ovdje u posjeti negdje oko 70 studenata sa svih smjerova poljoprivrednog fakulteta. To su studenti koji su tek započeli školovanje, a imamo studente i sa master studija koji, što je za njih jako bitno, ponovo ponavljam, ovdje mogu da svoju malu profesionalnost nadograde i odnosno upoznaju se sa ovim iskustvenim dijelom. Dakle, to su od prve do pete godine. Ja sam Ado Dulać Ligija, student sam druge godine poljoprivrednog prehrambenog fakulteta, smjer sam voćarstvo i vinogradarstvo. Danas smo došli na ovaj teren, ovdje imamo praktični dio nastave na kojem nam je prikazano stvari kako to teoretski izgleda u praksi. To je da pogledamo hladnjače, šta se unutra nalazi i te okoli, teren koji se nalazi oko njega. Nakon toga imamo predstavu koja će biti održana tamo na organskoj proizvodnji malinjaka. Tu ćemo da gledamo kako se u stvari na organski način proizvodi hrana koja je dosta skuplja i dosta je zahtjevnija od integralne proizvodnje. Praktičan rad na terenu znači to da ja u suštinu poznam, pošto ja sam iz Sarajeva, nemam nikog kontakta znači sa ovim ustanovama, da upoznam kako to izgleda u stvari, da uđem u, da vidim kako taj mehanizam funkcionira, kako ide toga proces zamrzavanja, pa sve ostalo kako to na kraju, sve dođe do projekta, do samo meni, to jeste do kupca. Dobar dan, ja sam Genjat Samir, student sam poljoprivredno prehrambenog fakulteta u Sarajevu, druga godina, smjer voćarstvo i vinogradarstvo. Danas smo došli ovdje u Bugojno, pošto u Sarajevu gore, znači nemamo praksije nikakve, ili spelo se sve na neki minimum. Ovdje smo došli prvenstveno da upoznamo se u proces zamrzavanja maline.
onda da obiđemo te organske nasade maline s kojima nismo upoznati. To su, ja dolazim iz Visokog i sad je to jedan onaj kraj gdje dolazi onaj do ekspanzije onaj u zasadima maline, ali sve je to konvencionalna proizvodnja i nije čak ni integralna, još ko što je općenito u Bosni i Hercegovini, a ovdje imamo organsku proizvodnju, znači dolazimo jedan novi onaj sistem proizvodnje. Mi planiramo također u Visokom dole da osnujemo zadrugu, da pokrenemo, da podignemo malo onaj svijest građana i da onaj prvenstveno da vratimo povjerenje ljudi u poljoprivredu, da se što više ljudi uključi u poljoprivredu i da ljudi imaju onaj imaju stručnjake za svoje malinjake, da imaju povjerenje u neko, jer je to dosta izgubljeno općenito u Bosni i Hercegovini. Današnja posjeta se realizuje u sklopu terenskih vježbi na poljoprivredno-prehrambenom fakultetu sa ciljem da studenti praktično vide različite tipove i načine proizvodnje u području prije svega plastenička i odnosno organska, odnosno intenzivna ili konvencionalna. Isto će imati priliku ostvariti kroz posjete